Sine, kćeri, sad kad si ovdje sa mnom, duboko udahni. Želim razgovarati s tobom. Želim da slušaš srcem. Ostavite ometanja, pritiske, brige iza sebe na trenutak. Ja sam Isus, tvoj spasitelj, tvoj prijatelj, onaj koji je uvijek bio uz tebe, čak i kad si mislio da si sam. Jeste li se ikada zapitali slušam li doista kada molite? Ako vidim tvoje suze u tišini noći. Da, vidim. Čujem. Briga me. Ništa što osjetiš ne prođe mi nezapaženo. Znam kakvu težinu nosiš. Postoje trenuci kada se osjećate tako umorni, tako iscrpljeni, kao da hodate pustinjom, sami. Ali sada ti kažem, nikad nisi bio sam. U svakom koraku, u svakoj suzi bila sam tu. Nosio sam te kad ti je nestalo snage. U ovom trenutku zatvori oči i zamisli moju prisutnost pored sebe. Tamo sam. Ruka mi je pružena. Moj glas zove. Ne s osudom, nego s ljubavlju. Ljubav koja ne odustaje od tebe. Ljubav koja liječi, obnavlja i preobražava. Znam tvoje misli. Znam strahove koji te ne daju da spavaš noću. Od računa koje ne znaš kako ćeš platiti. Od djece za koju moliš. Od zdravlja koje brine. Budućnosti koja se čini tako neizvjesnom. Ali sada pažljivo slušajte. Ne morate sve to nositi sami. Ja sam gospodar vremena. Gospodar nemogućeg. A danas, sada, otvaram nebo nad tvojim životom. Stiže odgovor. Otvaranje vrata. Pomoć odozgo vam je puštena. Već ste molili za ovo. Plakala sam zbog toga. A on je mislio da sam zaboravio. Ali ja kažem, nisam zaboravio. Postoje molitve koje su bile uskraćene, ali danas se puštaju. Ima obećanja koja su se činila dalekim, a sada su bliža nego ikada. Već ste molili za ovo. Plakala sam zbog toga. A on je mislio da sam zaboravio. Ali ja kažem, nisam zaboravio. Postoje molitve koje su bile uskraćene, ali danas se puštaju. Ima obećanja koja su se činila dalekim, a sada su bliža nego ikada. Nije po zaslugama. To je za ljubav. To je po milosti. Jer sam tebe izabrao. Razdvojio sam te. Zvala sam te imenom. Čak i ako te svijet pokuša zbuniti, podsjećam te tko si, ti si moj. Ti si voljena. Ti si dragocjen. Sin, kćer. Znam da se dugo čekalo. Ali sve to vrijeme nije bilo uzalud. Pripremao sam te. To je oblikovalo njegov karakter, ojačalo njegovu vjeru. Sada je došlo vrijeme da živite ono što sam vam obećao. Otvori svoje srce. Povjerovanje. CAK I bez razumijevanja. CAK I bez videnja. Unevidljivom SE dogada kratanj. Mizlite samo QG poruku. Ali SE sukavet S nebeskim pacivom. Nebo ide u vašu korist. Sada dodirujem područja koja nitko ne vidi. Bolove koje skrivaš. Bitke koje vodite u tišini. Ja sam onaj koji ulazi u mračne sobe duše i pali svjetlo. Ja sam taj koji pretvara suze u svjedočanstva. Sjetite se svaki put kada ste skoro odustali, ali nešto u vama je reklo, samo još jedan dan. Bio sam to ja. Podržao sam te. Čak i kad nisi znao moliti. Čak i kad mu je snaga bila na izmaku. Bio sam zrak u tvojim plućima. Bio sam tvoja nada. Sada je vrijeme da ustanete. Ne sa strahom, nego s vjerom. Ne sa sumnjama, već s povjerenjem. Ono što dolazi veće je od onoga što ste izgubili. Ono što spremam bolje je od onoga o čemu ste vi sanjali. Recite sebi sada, vojen sam. O meni se brinu. Zaštićen sam. Je to je istina. Vadam rakina o svakom detalju veseg zavoda. Meni je važno čak i ono što se drugima čini premalo. Želim ti vratiti radost. Želim vam dati mir koji svijet ne može dati. Sigurnost koja ne ovisi o okolnostima. Vjerujte mi, čak i kada sve izgleda zbunjujuće. Ja sam put, istina i život. Sin, kćer, opet sanjaj. Opet vjeruj.
Vratite se molitvi kao što ste činili prije. Još uvijek govorim. Još uvijek liječim. Još uvijek činim čuda. Za mene ništa nije nemoguće. A vrijeme tvoga čuda nije sutra. I sada. Otvorite svoje duhovne oči. Osjeti moju prisutnost. Dopusti mi da ispunim tvoje srce nadom. Ta ista vjera koja pomiče planine i dalje postoji u vama. Stvorio sam te da pobjeđuješ. Pomazao sam te da napreduješ. Ti si u središtu moje volje. Čak i u teškim danima nastavljam nešto poduzeti. Čak i u tišini nastavljam raditi. U vama se rađa nešto novo. Nova sezona. Nova snaga. Novo vrijeme. Sada molite sa mnom u tišini. Govori mi svojim srcem. Reci mi sve što je unutra. Ja slušam. Blizu sam. Osjeti moju ljubav sada. Osjetite dodir neba u svom životu. S tobom uvijek sam bio. Uvijek ću biti. I kada ovaj video završi, ja ću i dalje biti tamo. Kad svi odu, ja ostajem. Jer moje ljubavi prema tebi nema kraja. Ustani. Kreni iz početka. Hodaj sa mnom. Jer nešto izvanredno počinje u vašem životu, sada.